Evo, dobar dan svima. Održali smo sjednicu vlade. Najvažnije je blago popuštanje ovih mjera ograničenja. Vidjeli ste u 4 domene. Prva koja se odnosi na ugostiteljstvo, druga koja se odnosi na dio sportskih aktivnosti, treća koja se odnosi na djecu, škole za strane jezike, radionice i četvrta ova koja se odnosi na kladionice, automat klubova i tako dalje. Smatramo da je to primjereno u ovim okolnostima gdje smo tjednima kontinuirano, zahvaljujući odgovornom ponašanju naših sugrađana, zahvaljujući mjerama koje smo poduzeli od konca studenoga, došli u takvu situaciju epidemiološke slike da si možemo priuštiti ovakve vrste odluka, dakle od 15. veljače. Sutra će detalje u pravnom smislu pojasniti naši članovi stožera na njihovoj konferenciji za medije. Ono što je također važno su najave o dinamici dostave cjepiva do kraja ožujka. Još jednom ponavljam, prema podacima koje sada imamo na temelju konzultacija na europskoj razini, kada zbrojimo Pfizer, Modernu i AstraZeneca, očekujemo više od 600.000 doza do kraja ožujka, što će nam omogućiti masovnije cijepljenje naših sugrađana. Što se tiče prognoza Europske komisije, vidimo da je gospodarski pad za prošlu godinu niži od onih ranije procjena Europske komisije, dakle sada je na -8,9, što je u skladu s našim očekivanjima, dok je procjena rasta nešto snižena sa 5,7 na 5,3, ali još uvijek uz Francusku i Španjolsku najoptimističnije za ovu godinu kada je riječ o prognozama Europske komisije. Evo, ako imate neko pitanje, izvolite. Dakle, sve naknade ostaju onako kako smo krenuli ovaj mjesec, dakle oni će povrh naknada koje dobivaju i za radnike, dakle 4000 kuna i ove stvari koje se odnose na fiksne troškove, sve ovo što radi porezna uprava, nastavit će se dalje, a sve ovo što zarade bit će ekstra. A mi ćemo staviti novo prolazno vrijeme 1. ožujka, pa ćemo sukladno okolnostima donositi odluke. Vidjet ćemo, ako se bude moglo raditi, radit će se. Ako budemo i dalje imali situaciju koja nije dovoljno dobra epidemiološka, onda ćemo nastaviti sa mjerama, ali u ovom trenutku je prerano da bi mogli do kraja biti sigurni što će biti za 2 tjedna. Najvažnije je da čuvamo zdravlje i da omogućujemo gospodarstvu da radi. A šta će mi reći? Mislim da smo prije 2 mjeseca zatvarajte sve, sada otvarajte sve odmah. To je jedno politiziranje koje mene ne čudi, ali ono što je važno je da smo u veljači, da je zimski mjesec, da je najava zahlađenja, da postoje nove varijante, novi sojevi. Ako oni neće biti odgovorni, bit ćemo mi, a tako je stalno. Dobro, koliko ja razumijem, riječ je bila o misi za Stepinčevo ispred Zagrebačke katedrale na otvorenom i sigurno su oni koji su došli tamo na početku vodili računa o tome da bude i propisan razmak. Zaista je teško osigurati i ograničiti broj ljudi na takvoj vrsti događaja, uključivši okupljanja na prosvjedu, primjerice protiv vlade, stožera ili koga već, na trgu ili pak ovim studentima iz istoga kućanstva sa Save ili na sprovodima nekad kada je riječ o ljudima kojima mnogi žele dati dodatnu počast. Dakle, tu mislim da moramo biti malo realni u takvim situacijama ako stoje stvari na otvorenom i ako ljudi se ne zadržavaju dugo i drže dalje jedni od drugih, onda mislim da se tu može nekako razumjeti o kakvoj vrsti događaja je riječ. Takvih događaja u biti nije bilo puno, ograničenja od 25 i dalje stoji. Ja ću reći još jednom, na sastancima koje smo imali, rekli i ministru zdravstva i ravnatelju Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da se cijepljenje radi sukladno planu koji je usvojila vlada. Ja sam primio u znanju pojašnjenja koje je dao KBC Rebro u vezi ovog slučaja o kojem govorite. Ja vjerujem da svi ostali nastoje da se to cijepljenje provede po onom planu koji je bio, a to su najugroženiji i najizloženiji. Dakle, govorimo o našim sugrađanima starije dobi, štićenicima domova za starije, zdravstvenim djelatnicima, ljudima koji brinu o našim sugrađanima starije dobi, u domove za starije, žurnim službama, našim građanima u Sisačko-moslavačkoj županiji koja je bila prioritetna, ali isto tako je dobro da sada slijede puno veće količine cjepiva, ići će se u masovno procjepljivanje svih onih kojima je to najpotrebnije. Zato sam danas posebno inzistirao na uvodu vlade, jer smo se jutro snašli, jutro i sa
predsjednicom Matice umirovljenika Hrvatske, gospođom Fortunom, predsjednicom sindikata umirovljenika Hrvatske, gospođom Petrović, predsjednikom HSU-a, gospodinom Gabričevićem i pojasnjenim zbog preporuka koje oni u konačnici artikuliraju u javnom prostoru prema našim sugrađanima koji su 65+, da je cjepivo AstraZeneca jednako učinkovito kada je riječ o sprječavanju smrtnih slučajeva, kada je riječ o tome da ako budete cijepljeni AstraZenecom nećete ići na respirator, da nećete imati bilo kakve teže simptome. Prema tome, važno je da imamo vjere i pouzdanja u odluke Svjetske zdravstvene organizacije, Europske agencije za lijekove i stručnjaka koji su ocijenili da su sva tri cjepiva koje su trenutno u cirkulaciji u Hrvatskoj, to su Pfizer, Moderna i AstraZeneca, jednako učinkovite za ono što je bitno, bitno se cijepiti da se ne umre od COVID-19. U svakom slučaju najvažnije je da se ne baci cjepivo, je li tako? Ali ko to se slažem. To je pitanje, koliko ja shvaćam, čitajući ovo što je bilo u medijima, to je da je riječ o cjepivima koji idu ili pacijentima ili zdravstvenim djelatnicima i da onda u varijanti, ako baš nikog više nema, onda ga iskoriste da se da ne bi propalo. Znate i sami da ide 6 cjepiva iz jedne doze. Mi smo se odlučili za blago popuštanje mjera sada u tijekom veljače zato što smo procijenili da nam je epidemiološka situacija takva da to možemo učiniti. Ukoliko dođu do pogoršanja, uvijek postoji načelo reverzibilnosti, to je da vratimo određene ograničenja. Nama naravno to nije u interesu. Interesuje da se ponašamo svi zajedno odgovorno i da smanjujemo broj zaraženih i onih koji su u bolnicama i na respiratorima i nažalost onih naših sugrađana koji su u proteklih godinu dana preminuli od COVID-19. Naravno da je cilj proći kroz zimske mjesece sa što manje posljedica, doći u situaciju da tijekom proljeća, osobito ova dva preostala mjeseca prvog kvartala, 3 mjeseca drugog kvartala, procijepimo što veći broj ljudi, radimo na tome da sve ono što smo naručili, a podsjetit ću, uvijek je dobro to reći, 1,9 milijuna doza Moderne, Pfizera, milijun doza Moderne, 2,7 milijuna AstraZeneca, inzistirat ćemo na ubrzanoj dostavi svih tih doza kako bismo eto dočekali što sigurniji, što zaštićeniji. Ako mi budemo zaštićeni, ako druge zemlje budu procipljivali, a svi to naravno imaju namjeru, što veći broj ljudi, onda će u konačnici cirkulacija i dolazak turista biti siguran, jer malo ko će vam doći u neku sredinu gdje ne se ne osjeća sigurno, niti drugi žele uvoziti pod navodnicima, odnosno ugostiti ljude koji mogu biti zarazni i napraviti određene probleme. Dakle, tu ćemo nastaviti razgovore na razini Europske unije, biti naš zajedničko rješenje. Svoj rad je kako će se ići dalje? Nisam ja rekao da vam nije poznato. To vi meni stavljate u citat nešto što ja nisam rekao. Mislim da su svi oni koji su jučer gledali njegov nastup na predstavljanju nakon odluke gradskog odbora, oni koji su ga gledali u jednom od večernjih dnevnika jedne od tri nacionalne televizije, oni koji su ga gledali u jednoj kontakt emisiji sinoć na javnoj televiziji, vidjeli da je riječ o izrazito kompetentnom kandidatu, elokventnom kandidatu, profesoru ekonomije, doktoru znanosti 26 godina, sportašu, za razliku od drugih kandidata, kandidatu koji itekako zna politike na gradskoj razini, koji se razumije u proračun grada Zagreba, koji vidi rješenja i u projektnom smislu i u smislu obnove grada, a i u smislu konsolidiranja financija grada Zagreba. Tako da on meni jučer, bez obzira što sam pristran, djelovao daleko uvjerljivije nego ostali koji su došli lamentirati, a kad je riječ o preciznim podacima, ne znaju one stvari koje bi nekako pretendira za mjesto gradonačelnika Zagreba trebao znati. Ja mislim da on ostvario izvrstan dojam jučer i bit će intenzivna kampanja u današnje vrijeme, zahvaljujući vama, kojih je puno, mislim na medije, zahvaljujući internetu, on će brzo postati vidljiv i prepoznatljiv i onima koji ga do sada nisu znali ili pratili njegov rad u skupštini. On je prvi jedini izbor HDZ-a. Ali ipak su bili ti pregovori s Vanđovićom? Bili su razgovori. Dobro, razgovori, pregovori. Sve. Nije isto. Ima još pitanje. Može samo još pitanje, pošto se otvaraju teretane, hoćete vi graditi teretane? Nešto ste dali na slutici noć u tom smjeru, pa imate li neki cilj? Ja znam da vaš kolega nije jedini toliko vapio za teretanama, da sam rekao zadnji put da će on biti first to know. Tako je bilo. Ali
On čak između redaka naslutio da bi to moglo biti danas. Ali hoćete li vi u teretanu? Ja ću nastojati malo više biti fizički aktivan, a baš da ćemo skupa u teretanu. To je bilo onako od šale. Što se tiče ovih detalja oko teretana, djelujete mi osobno zainteresirani za kvadraturu, a ja ću se informirati malo detaljnije o ovima koji su eksperti, pa će vam oni to kazati. Stvarno ne znam sad te detalje, ali to ću vam reći sutra. Božinović i Beroš, bit će oni spremni za ovakve detaljne upite. Što se tiče sajma, oni nisu bili obuhvaćeni ovim odlukama. Kad dođe vrijeme, ići ćemo dalje. Dakle, idemo korak po korak. Ja još jednom apeliram na sve, za strpljivost, za razumijevanje, za okolnosti u kojima se nalazi svijet, Europa, Hrvatska. Nadam se da ćemo svi skupa shvatiti da što manje bude zaraze, to će normalnost biti našega života prije ponovno tu. To su odluke koje su do meni sveučilišta. Sveučilište, kao što znate, ne samo kod nas, nego i drugdje autonomno, isto kao što i predsjednika HGK ne biraju stranke, da biraju gospodarstvenici, tako i rektora. To je sve jasno, rektora, ne bira vlade. Ne, to je stvar sveučilišta i njega, nije to stvar u koju ćemo se mi miješati kao vlada.